Što moj unuk želi? Pomfri! Odlično, skuhat ću najukusnije krumpire. Prvo, trebate Ulje u tavu i sada nareži krumpire i isprži ih kako treba. Bako, ne izgleda baš kao pomfrit. Za najbolje. Onda ću pobijediti u ovoj rundi. Dakle, ogulit ću krumpire. Nije ispalo baš dobro. Trebamo poseban guljač. Sad će raditi. Da. Tako trebaš rezat krumpire. 1, 2 i gotovo je. I nitko ne radi pomfrit u tavi. Uostalom, ovo je friteza. Stavimo krumpire i pržimo ih u ulju. Evo ga. Samo pogledaj ovu zlatnu koru. Odlično. Gdje su moji krumpiri? Jesam li ih sve ogulio? Što da radim? Ne brin, draga. Ali, što su krumpiri bez umaka? Kečap nije za mene. Ja sam kuhar. I sa Svi najbolji kuhari zalijepite sami. Pa, evo remek dijela. Savršeni pomes frites. Svi su već ispržili krumpiriće, a ja imam ove ljuske. Što da radim? Znam. Zašto patiti ako možeš jednostavno naručiti dostavu? I evo krumpira. Domaći krumpirići francuski. Riža od šefa kuhinje. Wow, tako puno ukusnih stvari, osim ove. I ovaj krumpir izgleda ukusno. Probati ću. O, kako je ljuto. Ne želim ljuto. Što imamo ovdje? Ukusno. Sviđaju mi se ove pomfrit. Juhu, pobjedio sam. To je to. Dakle, što sada kuhamo? Na kajganu. Jednostavno. Svako jelo treba biti kuhano s ljubavlju. Zato će moja kajgana biti u obliku srca. Trebaš ispeći kobasice, a zatim razbiti jaje. Ispalo je baš divno. Što je vatra veća, brže će se ispeći, zar ne? Štednjak na maksimum, a sada jaje. Ljuska je pala. Možda neće biti primjetno. Čak je i bolje ovako. Ne, još uvijek se vidi ljuska. Moramo nešto smisliti. Promiješat ću. O, dušo. Očito je nešto pošlo po zlu. Onda ću dodati mlijeko. Sada definitivno ništa ne vidiš. Gledaj i uči. Ovako kuhaju pravi kuhari. Dolje stavom. Trebat će nam toster. Nasjeckat ću luk i češnjak. Zatim avokado. Pomiješat ću sve zajedno. Odlično. A sada ću koristiti blender. Ispalo je odlično. Treba namazati na tost. Baš tako. Sada je vrijeme za jaje. Jedno će biti sasvim dovoljno. Razbit ću ga u zdjelu. Stavite zdjelu u lonac s kipućom vodom. To je kakvo divno jaje sam dobio. Ostaje samo lijepo poslužiti jelo. Nevjerojatno. Završni dodir. Kao to. Wow, ispalo je stvarno cool. Ja trebam poslužiti jelo. Dim kečapa i sempa. Naravno hoću. Draga, jesi li sigurna? Spreman? Vidjet ćemo. Ne izgleda... Ne. Dobro što? To je bilo teško. Ovaj petak. Emma, to je definitivno tvoje. Dolje s vilicom. Želim kopati. Uz moje hlače. Ukusno. Hvala.
A što imamo ovdje? Izgleda zanimljivo. A okus? Da, nešto čudno. Baka je definitivno pobjedila. O, unuku, tako sam sretan. Hvala. Što ćemo kuhati ovaj put? Picu. U redu. Pizza? Nešto komplicirano. Kako da je skuham? Vjerojatno treba mjesiti tijesto. Uspjelo je. Ili možda ne. Zašto je tako ljepljivo? Pa, imam ideju. Uzmi moj novac, draga. Hvala ti, bako. Ali što je s tobom? O, nije važno. Trebat će mi novo tijesto. Sve što trebaš napraviti je pomiješati nekoliko sastojaka. I ulit ću gotovo tijesto u vruću tavu. Ispast će prekrasna baza za picu. Zatim ću staviti kečap i dodat zdravo povrće. I malo sira. Dok tamo ostaje samo čekat. Da, tko tako kuha picu? Poseban kuhar. Potreban je kukuruzni brašno za bazu. Samo profesionalci poput mene to znaju. Zatim zamjesite tijesto. I sada trebamo oblikovati baze. Da to učinimo, poletimo... Tijesto, wow. Hajde, leti. I moj je takav. Ups, palo je. Pa, sada je sve prljavo. Kako to popraviti? Znam. Malo prikrivanja neće škoditi. Malo kečapa. Malo maslina sljedeće. Papar i kobasice. I sada možeš sve preklopiti. I naravno, pritisnite ga dolje. Kakva noćna mora. Volio bih da to nisam vidio. Dolje s povrćem. Umak od rajčice, peperoni i sir. Ništa suvišno. A sada ću staviti picu u mikrovalnu. Neka se peče. Ispast će nevjerojatno dobro. I mikrovalna pečnica. Toster će biti dovoljan. Htjela bih ga napuniti. Da, nije ispalo kako sam očekivala. I činija se to savršeno, a imamo kim drugarija nije moglo biti. Evo moje pice. Evo moje. Hvala. I moje remek dijelo. Pa, da pokušamo. Čini se da me netko htio otrovati. Ovo je strašno. Evo ga. Ali ovo izgleda dobro. Pokušat ću. I prilično je ukusno. Wow, ova pizza je jednostavno savršena i najukusnija. Ovo bi moglo još? pobijediti da nisam ja. Hajde. Želim palačinke. Ja sam majstor za palačinke. Lako. Pojačat ću vatru. Odlično. A sada pažljivo. Izli tijesto. Vrlo je važno okrenut ga na vrijeme. Ne razumijem zašto biste pravili puno malih palačinki ako možete napraviti jednu veliku. Osim toga, obična palačinka je dosadna, ali s gumama to je baš odlično. Gumi bomboni su se rastopili. Da, tko bi rekao? U redu, napravit ću još jednu palačinku. Ovaj put s M&M's. I još jedan s višebojnim mrvicama. I preliti ću javorov sirup po palačinkama. I dobri su. Pa, ne smijemo zaostajati. Znam, ako dodate nutelu u tijesto, tijesto će biti čokoladno. Glavno je dobro izmiješati. I stavit ću komadić čokolade u sredinu. Sjajno. Čokolada se topi točno u sredini. Okreni je. Pričekaj malo. Odlično. Bobice za ukrašavanje palačinki. A sada ću preliti sirup od jagode na vrh. Samo prekrasno. Izgleda savršeno. Spreman? Najbolje palačinke na svijetu, moje se najviše sviđaju.
To ćemo saznati. Odvratno je. A bakine palačinke? Ukusno. Dakle, što je kuhar pripremio? Super! Ali baka je ipak pobjedila. Zar ne? Prvo moramo nazvat Emu i Mirandu. Sada smo spremni. Ema, samo naprijed. Što god kažeš. Osim toga, već sam odabrala pravu tipku. Wow. A iza toga leže neki stvarno ljuti feferoni. Nisam siguran da će ti se svidjeti, ali to ne možemo promijeniti. Tvoj izbor je napravljen. Što je ovo do vraga? Oh ne, feferoni. To je dovoljno. Ne želim ove. Pa što da radim sada? Ne znam, pretpostavljam. Da, probaj. Nisam siguran da je to dobra ideja, ali nema baš drugih opcija. Pa, već osjećam da postaje vruće. Ovo je strašno. Pa, uspio si. Bravo. Miranda, kako Što si? radiš? Već sam izabrao svoju stranu. Dobar posao. Izgleda... Mislim da zaslužuješ nagradu. Što kažeš na čokoladu? Ne mogu odoljeti. Samo ću staviti jedan u usta. Hej, jesi li nešto zaboravio? Prekini kupiti vrijeme. Čokolada je tvoja. Izvoli. Joj, moja glava. Što je to? Wow, čokolada! Lijepo iznenađenje. Donio sam pravu odluku. Moj instinkt me nikad ne iznevjeri. Pitam se zašto je ovdje tako vruće. Oh, termometar pokazuje previsoku temperaturu. Čak se i čokolada počinje topiti. Što se događa? Pa, ne bi škodilo upaliti klima uređaj. Miranda, još malo je ostalo. Sve je tvoje. Što je to? Ovo uopće ne izgleda kao Sheldon. Ne vidim ništa. To dostiže. Stvar, ovo je nečuveno. Čini se da joj se ne sviđa. U pravu si, ali nije moja krivnja. Sve je zbog Eme. Ona je na stavu, moram ga staviti. Sad, dopustite mi da uzmem vodu. Oh, da, to je točno. Postoji samo jedan vjetro. Nadam se da ovo nije ono što sam mislila da je. Voda. Oh, napokon. Hura. Oh, to je tako dobro. Osjećam se puno bolje. Napokon. Završilo je dobro. Vrijeme je za drugi krug. Brendle, krenimo s tobom. Nemam ništa protiv. Gotovo. Wow. Tako si hrabar. Ne znam što da radim s ovim beauty gadget stvarima. Nadam se da ćeš ih moći shvatiti. Wow, toliko cool stvari. Ovdje je još nešto. Trči brzo. Uhvatit ću ga. Wow, to je kutija za šminku. Volim se šminkati. Sjenila, boje, ovo je nevjerojatno. Vrijeme je da izaberem rumenilo. Sigurna sam da ću izgledati odlično. Oh, lele. Ovo će stvarno osvijetlit moju kožu. Neću ti to dati. Hej! Dat ću to Emersonu. Što ima? Sve je u redu. Već sam se odlučio. To je sjajno. Jao, Onda idemo nastavi. unutra. Sljedeće su ukusne ledene lizalice. Sigurno će vam se svidjeti. Ajde. Zašto je tako hladno? Što je Je li unutra? ovo led? Sladoled. Obožavam. Tako sam sretan što sam dobio toliko. Spreman sam pojesti sve. Tako ukusno. Hvala, ne mogu stati. To je zarazno. O, mislim da moram jesti opreznije. Koga briga za bonton kad imamo sladoled? O, tako mi je hladno. Može li mi netko dati deku? Molim vas, uključite grijanje. Valjda moram pritisnuti gumb za to. Što radiš, Ema? Ovako ćeš sve pokvariti. Brenda, pomozi mi. Što se dogodilo? O, sušilo za kosu. Mogu li to posuditi? Prije. Pitanja kasnije. Moram odmah ojačati Emu. Ponovno se kretati? Super. Da. Hvala puno. Hvala što
Osim što mi se sladoled dotopio. Oh ne, kakav neuspjeh. Ne mogu pronaći Emu. Razmisli o njegovoj hrani. Zašto mi ne vratiš sušilo za kosu? Idemo u novi krug. Hej, krenimo. Ja ću pritisnuti gumb. Idemo. Kako ti kažeš, Miranda? Neću se svađati s tobom. Stavi ovu zaštitnu kacigu. Treba će ti. Kako ti kažeš? To je sjajno, sada možeš početi. Brexit. Jedva mogu. Razgovor. Sad samo, što je? Jedva mogu. Oprosti, slučajno sam ispustio ciglu. Ne mogu uhvatiti sve ostalo. To je... Da, zvijezde mi plešu pred očima. Sve lebdi. Cigle. Zašto mi treba toliko cigli? Trebaš uzeti cement i početi gradit. Možeš sam odlučiti što ćeš napraviti. Nema ograničenja. Ali nikad nisam ništa gradio. Ne znam ni odakle početi. Ovo ne izgleda baš dobro. Ipak ovo je moja prilika da zaista pokažem svoju maštu. Krenimo. Siguran sam da će ovo biti ogromna konstrukcija. Počet ću ovdje. Super. Ovo je tako uzbudljivo. Dobit ću cijeli zid. Nisam znao da to možeš. Pa, moram ići sada. Pa je li stvarno moj red? To je bilo brzo. U redu, pritisnut ću gumb. Super, Ema. Imam nešto stvarno zanimljivo za tebe. Priđi malo bliže. Požuri. Kreni. Što je ovo? Osjeća se pomalo čudno. Hrpa pijeska upala mi je u majicu. Super! U redu, bok! Sve što trebam učiniti je dati Emi ove alate i moj posao je gotov. Što da radim s Sada ovim? ćeš sve shvatiti. Pa, ovo izgledaju kao dječje igračke. Oh, kužim, mogu se igrati u pješčanima. Hvala. Mislim da će ovo biti jako Nisam uopće zabavno. lagan. Nije gradio ništa od pijeska. Nekada je to obožavao. stvarno unosiš u to. O, da, vidi kako je odlično Više ispalo. kao cijela pješčana dvora. Ne znam. Izgleda nevjerojatno. Što je za Boga ovo? Što želiš? U redu? Stvarno sam Moram se trudio. pogledati pobliže. Što? Rekla sam da sam gotov. Želim ovo razdvojiti. Molim, popravit ću. Što si učinio? Sve će se urušiti. Žao mi je, samo sam htio pomoći. Hvala. Ovo je neugodno. Sve naše tajne su otkrivene.